Bori i kraljica Lipa radovali su se za rukama Lipe Tene i njihovog sina Radomana. Ali se kraljica bojala Vile zlosutnice sa Šimića Vrela iz Majpaša. Vile, vilenjaci te bića iz mitova i legendi šibensko-kninskog kraja zaživjela su proteklog vikenda na Roškome slapu u Nacionalnom parku Krka. Krajolik i tema raznih radionica idealno su se stopili u jednu. Za sebe mogu ovdje pronaći svi ponešto. Najviše orijentiran djeci, pa smo tako ove godine najviše pripremili i upravo i radionice za djecu, kreativne radionice u kojima mogu oslikavati legende sa Krke, mogu oslikavati vilinska lica, budući da kao i prošle godine i ove godine tema su vile i vilinska bića. Osim tih radionica posjetitelji mogu sudjelovati u muzičkom programu, u raznim performansima, radionicama žongliranja, radionicama u kojima mogu izraditi suvenire za uspomenu od slame, na primjer. Puno toga. Posjetitelji Legend Festa i ove su godine uživali u staništu Voden vile na vodenim vratima te radeći vilinske simbole na drvu želja u Vilopolisu, crtajući fraktale te oslikavajući čarobne tikve. Nabavili smo suhe tikve, to se zovu šef tikve ili tikve cug, tako ih zovu, od kojih smo smislili da napravimo glave vilenjaka koji imaju ovako šarene dugoljaste kapice koje se frču. To mi se činilo jako zgodno, imaju špičaste uši, pjegice, zubiće. Ono što smo htjeli pokazati kako osobe sa intelektualnim teškoćama mogu pokazati drugima kako se veze, kako se motaju boce, kako se izrađuje nakit. To je sve ono što su oni cijeli niz godina radili sami i evo i lavandu može se napraviti vrećice za lavandu koju su upravo oni brali. Mi crtamo ovdje sa zatvorenim očima. To je forma art terapije, zove se crtanje fraktala i onda to može biti od ovako nekih lijepih crteža, ne znam, leptira. To je jedna mama crtala, ovo je crtalo dijete, do terapeutskih crteža u kojima se može zapravo kao ogledalo vidjeti unutarnje stanje osobe i onda se to može korigirati tako. Jel ti zabavno ovdje, što ti tu radiš? Super je tu Legend Fest. Sviđa mi se sve tu. Radimo leptiriće da ih stavimo na voderce kako bi oživjeli vilinsku moć. Jako su lijepo organizirane radionice i puno smo stvarali i družili se i sami sa sobom i jedni sa drugima. Kao multimedijski projekt Legend Fest prikazuje hrvatsku nematerijalnu i materijalnu baštinu kroz različite kulturne i umjetničke izričaje. Uz sve radionice i priče te igrokaze, posjetioci su u sklopu ovogodišnjeg Legend Festa mogli uživati u koncertima putokaza te Nine Kraljić koja se idealno uklopila u ovu prirodno multimedijsku idilu. Meni je baš drago, zadnje vrijeme stalno nastupamo ili amfiteatar ili Legend Fest, pa nekakva kulturna ljeta i zapravo nam se uklapa repertoar u to i čini se da se ipak ta priča gradi i jako mi je neizmjerno drago zbog toga. Imam bendu na kraju krajeva. Mi ćemo naravno, kako i priliči manifestacije, izvoditi etno repertoar, ali bit će tu i pjesama koje se uklapaju unutar mog albuma ili nekakva čak i etno tradicionalna pjesma izvan teritorija našeg, ajmo reći, Balkana. Na čarobnoj obali rijeke Krke uživali su svi, pa tako i domaćini iz Nacionalnog parka Krka, bez čije potpore ne bi bilo moguće održati ovu manifestaciju već drugu godinu zaredom. Obzirom da smo mi kao Nacionalni park Krka domaćini, odlučili smo da naglasak i sama tematika festivala budu oni mitovi, legende koji su najpoznatiji, najprisutniji kroz povijest na Krki, a to su vile. Drago mi je da primjećujem da zaista interes građana Šibenika i naših gostiju izniman, porastao je u odnosu na prošlu godinu, a siguran sam da će iduća godina biti još bolje, čime mi dolazimo u stvari u poziciju da ispunjavamo jednu svoju važnu zadaću, a to je prezentacija prirodne i kulturne baštine. Cilj ovog mjesečnog festivala je upoznavanje domaćih i inozemnih posjetitelja s bogatstvom hrvatske nematerijalne baštine, a na njemu je u posljednje 2 godine zabilježeno više od 15.000 posjetitelja.
Nema sumnje kako će u Nacionalnom parku Krka Legend Fest i u nadolazećim godinama okupljati velik broj posjetitelja. Yeah.